drage moje žene. Evo da podijelim s vama pjesmu sa kojom smo radile na našoj radionici i da vam služi kada budete putovale od ovoga, kako se kaže, eha toga što smo radile preko vikenda. Sve žene su dijelile izvrsne stvari, izvrsne radionice i veoma mi je drago da sam putovala s vama. Ne mogu vam reći kako sam divno spavala nakon našeg susreta, nakon toga što smo radile i tako me je taklo sve što ste podijelile, sve što ste donijele u krug i sve što nekako ostaje tu kao eho da putujemo napred. Taj sram je stvarno jedna fantastična stvar za razriješiti i za opustiti i da postane baš kompost na čemu ćemo posaditi ono, evo ja sam, evo me, to sam ja, ovaka lijepa, strasna, živa, mila, mekana, slobodna. Tako. Evo da podijelim pjesmu, pa da vidimo kud ćemo onda napred. Da možete raditi s njom. Evo tako, mile moje, pjevajte tu pjesmu, putujte kroz tijelo, gdje god osjetite sram ili nešto da vas drži nazad, pjevajte u taj dio, pjevajte svoje ime, pjevajte vibracije koje dolaze. I ako vam služi, upotrijebite ovu pjesmu da vas okupa gdje god osjećate da je nešto što vas drži nazad. Gdje postoji laž, to što smo govorile, da vas oslobodi laži i da se prizemlji ono što jeste. Divne, hrabre, predivne, lijepe žene. Eto, vidimo se, nadam se, uživo ili ponekad opet tako na Splitu. Pozdrav!